Glumac i autor predstave Tarek Filipović izveo je duhovitu monodramu Seksi glad pred livanjskom publikom u kinodvorani Narodnog sveučilišta. Maestro. Boje, smjeru ić, on voli nju, a možda on se pravi. A ona nije možda nič, a možda ljubav naše prima. O, pa tu sam, tu sam. Bis, ne znam. Koliko god živimo u hiperseksualiziranom dijelu svijeta, toliko je još uvijek ova tema mnogima u sferi tabua. Upravo to je ponukalo Tareka Filipovića da na opušteni, zabavan, ali i edukativan način da tabuizira taj dio ljudske prirode. Pa radi se o seksualnosti koja je kao tema jako tabuizirana u našim društvima, pogotovo na ovim ovdje prostorima. U stvari ide se iz krajnosti potpune ono, konzervativnosti do bez, igre bez granica. A ja sam bio nezadovoljan serijama, filmovima i predstavama gdje su prodavali tu istu tematiku na vrlo jeftin i prizeman način, pa sam htio to upakirati u neki ljepši proizvod, ponuditi publici nešto ljepše, oslobađajuće, zabavno, zanimljivo, duhovito. A poruka, a dobro, to će onako ići nakon predstave, ova izjava, poruka je da je ljubav ključ svega, pa i seksualnost. To mi je samo palo na pamet jer sam radio, secirao muški i ženski mozak, i muški mozak je dosta prizeman, sastoji se od dva dijela, seks i glad, jel? Zato se predstava tako i zove, a kod žena je mozak puno kompliciraniji i zahtjevniji, a muškarci su onako dosta prizemna bića. Uz dužno poštovanje i meni i ostalim pripadnicima muškog roda. Ja sam to nazvao monokomedijom, jer monodrama ljude odbija. A, jedan čovjek još drama, ma ne, to će biti dosadno. Ono. A ovaj, sad i po, nadam se da uspijevam, uvjeren sam da uspijevam ljude držati u potpunoj budnosti. A čujete, prednosti su te da sami ste gospodari svega i ne može vam niko diktirati tempo, usporavati ili ne znam bilo što. A druga stvar, uvijek je ljepše igrati s kolegama i kolegicama na sceni, pogotovo koji su dobri, jel? Pa koji ne remete tvoj ritam i tvoj tempo. Tako da evo, dugo sam se vagao jesam li za monodramu ili nisam, više emotivno nego glumački, ali evo, kroz čiru sam nekako dobio zube za to i sad uživam beskrajno. I, evo. Pa divno reagiraju, čak i oni konzervativni izlaze iz predstave. Još nisam čuo ni jedan komentar da je nešto previše ili da je malo neukusno ili prešlo granicu. Volim ja doći do granice, ali mislim da je ne prelazim, tako da, a priča se o svim segmentima seksualnosti. A gledajte, što je rekla jedna starija gospođa, a gospodine Tari, pa svi mi to znamo, mislim. Samo šutimo i pravimo se da ne znamo i to je to. Iako Tarek potpisuje tekst, otkrio nam je tko mu je najviše pomogao u realizaciji ovog projekta, te da će monodrama Seks i glad obići cijeli svijet. Pa najviše moj kolega Goran Prelčac Buco koji vodi ton, svjetlo, on je u stvari sve osim glume, i redatelj Mario Kovač koji je dao taj finalni tač i malo nešto još onaj, poradio sa mnom na tekstu, on je potpisao režiju, tako da. I u cijeloj regiji sam igrao sam i vani, u Londonu, u Cirihu, u Beču, tako da i moja prva monodrama Ćiro i ova će obići cijeli svijet, Australija, ima Amerika uskoro, tako da. Napravit ćemo opet tur. Na glumčevi stančani smisao za humor utjecala i bosanska krv, a u Livnu je već boravio, stoga se nije osjećao kao stranac. Ljudima u Bosni i Hercegovini je humor način života, tako da i obrambeni mehanizam, tako da vjerojatno. Doduše znam i neduhovitih Bosanaca i duhovitih Zagrepčana, kao Zagrepčani nisu duhoviti, ali nema. Ali u nekom globalu da, nas krasi ta duša i duhovitost. To je naš najbolji izvozni proizvod. Prvi put u Livnu mislim da nisam nikad igrao predstavu. Evo, to je jedno od rijetkih mjesta u regiji, gdje malo većih gradova gdje nisam igrao predstavu. Zadnji put smo snimali film tu pa smo bili malo duže, a u Livnu sam dolazio prije, imam i rođake, tako da nije mi Livno strano. Na monodramu Seksi glad osvrnula se i ravnateljica Narodnog sveučilišta u Livnu, gospođa Draga Kreš. Brana je bila
skoro popunjena do zadnjega mjesta. To je bilo u organizaciji udruge Pront iz Novog Travnika. Publika je bila oduševljena, bilo je veselo i zabavno. 28.11. će nam gostovati pozorište mladih iz Sarajeva sa predstavom Tik Tik Bum. Pa evo ovom prilikom pozivam ljubitelje kazališnih predstava, u stvari to je musical. Narodno sveučilište u Livnu osnovano je davne 1956. godine, a ove godine zaživjela je i kinoprikazivačka djelatnost koja je u Livnu bila prijeko potrebna s ciljem odgoja i obrazovanja mladih. Narodno sveučilište je kulturno-obrazovna ustanova osnovana davne 1956. godine. Uglavnom, od tada djeluje kroz svoje redovite djelatnosti obrazovanja odraslih, kinoprikazivačka djelatnost, bibliotekarska djelatnost i kulturno-zabavne djelatnosti. Mi smo javna ustanova, na proračunu smo grada Livna i financiramo se još iz svojih vlastitih prihoda. Ove godine nam je zaživjela kinoprikazivačka djelatnost koja je imala dugu tradiciju u Livnu od 1960. neke godine. Tada je kino bilo kao samostalna ustanova, 1973. se objedinilo sve u Narodni univerzitet, a 1992. smo preimenovani i djelujemo pod nazivom Narodno sveučilište. Kinoprikazivačka djelatnost je ponovo zaživjela ove godine. Nabavili smo najnoviji kinoprojektor. U mreži smo nezavisnih prikazivača. Svaki tjedan imamo po nekoliko filmova. Uglavnom dobivamo najnovije filmove, pa se često dogodi da recimo prije film igra u Livnu nego u Frankfurtu ili Zagrebu. Jako smo zadovoljni, pomalo se uhodavamo, nadamo se i boljoj ekonomskoj isplativosti. Sad za početak je najbitnije da nismo u financijskom minusu, a našem gradu i našim sugrađanima smo vratili kino u Livno i to je jedna kulturološka ponuda koja je jako bitna u odgoju i obrazovanju mladih. Jedan film je jedna pročitana knjiga. Naši mališani, odnosno osnovnoškolci, oni su najvjerniji posjetitelji i od svih žanrova najposjećeniji su crtani filmovi. Ulaznice mislim da nisu skupe, pošto smo mi u mreži nezavisnih prikazivača. Cijena je određena za sve filmove 5 maraka i tako i u cijeloj federaciji. Pa evo recimo za mjesec dana imali smo negdje oko 1500 posjetitelja. Livno je uvijek imalo dušu i uvijek je bilo kulturni centar sa širokom ponudom kulturnih sadržaja, a sada je nekako recimo odljev stanovništva, slaba ekonomska situacija, sve se to nekako jedno na drugo nadovezuje. Kao i u prethodnim predstavama u kojima je Tarek sudjelovao kao autor i glumac, tako je i u ovoj monodrami ispunio primarni zadatak. Educirati i nasmijati publiku željnu kulturnog, ali opuštajućeg sadržaja. Livnjaci sad imaju priliku okupljati se u ambijentu umjetnosti, kulture i filma, te uživati u raznovrsnim događajima i kulturnim doživljajima.